Evo pokoja. Bok! Bok! O, kako krasne igračke krasnih boja! Što je, Pokojo? Vidiš li još nešto? Joj, što si to našao, Pokojo? Izgleda zanimljivo. Tipka! Da, zašto ne? Probaj. Pritisni tipku, da vidimo što će se dogoditi. Ma vidi ti to, vlak je pocrvenio. Ma gle! O, pitam se kako se boje uspiju mijenjati. Znaš li, Pokojo? Može li netko od vas pomoći Pokoju? Što mislite da radi kako bi se boje promijenile? Pritišće tipke! Da, mislim da imate pravo. Kada Pokojo pritisne tipku na igrački, boja se mijenja. O, probaj pritisnuti neku drugu tipku. Da, to je igračka koja mijenja stvarima boju. Nevjerojatno! Bok! Sve su kocke pocrvenile. Jej! I nova boja za radio. Opa! Pazi, Pato! O! O! Ojoj! Opa! Boje! Pazi, Pokojo! Pokojo! Zabavljaš se dok mijenjaš boje? Da. Misliš da se i drugi zabavljaju? Zbilja? Hoćeš li im vratiti njihove boje, Pokojo?
Hoćeš da im zajedno vratimo boje? Moramo se samo sjetiti koje je boje bio svatko od njih. Može li netko od vas pomoći Pokoju? Zašto ne viknete kada Pokojo pogodi boju? Kreni, Pokojo! Probaj neku od boja. Prvo, koje je boje Pato? Roze? Ne. Plave? Ne. Žute? Da. Žute. Da! Idemo dalje. O, da, Elin. Može li netko od vas reći Pokoju koje bi boje trebala biti Elin? Žute? Ne. Plave? Ne. Roze boje. Da, roza je, naravno. Mislim da smo gotovi. Što je, Pato? Što nije u redu? Ojoj, Patova kapa nije prave boje. Vidiš li, Pokojo? Odlično, Pokojo! I bravo svi vi! Hurra za Pokoja! Bok, vidimo se uskoro!